Hvala lijepa. Vidjeli ste i sami da već prije tjedan i pol na parlamentarnim izborima, odnosno prije toga, svima su bili glavna tema umirovljenici i kako umirovljenicima će biti bolje sa njihovim programima. Na kraju je ispalo da od onih 750.000 kojima smo obećavali veće mirovine odmah za 200 eura u prosjeku, da je njih 700.000 izabralo iste ili manje mirovine u periodu koji slijedi. Zbog čega je to tako bilo? Moguće dijelom i zbog nas, a moguće dijelom i zbog samih umirovljenika. Koliko je naša poruka i do koliko broja uopće uspjela doći, to je veliko pitanje. Dakle, pitanje postavljamo za onih 700.000. Ili su znali što biraju ili nisu bili dovoljno informirani. No, to ne znači da neće imati popravni 9. lipnja kad se izlazi na europarlamentarne izbore i na kojima izlazi naša koalicija ponovo u istom formatu kao što je bilo i za parlamentarne izbore. Zašto uopće umirovljenici u Europski parlament? Pa iz prostog razloga. Razlog isti kao i na nacionalnom parlamentu. Ukoliko vi nemate svoje predstavnike u nekom predstavničkom tijelu, onda nemate nikoga kome ćete biti u fokusu, koji će predstavljati vaš program, kome će biti interes da vas predstavlja i da realizira one vaše programe. Jer ukoliko vas nema u određenom tijelu, nema tko to prezentirati, nema tko to na najbolji način i na najvjerodostojniji način ni prezentirati. Dakle, jedina nazočnost umirovljenika u Europskom parlamentu jest garancija da će netko imati pravo, ovlasti i mogućnosti i interes zastupati interese umirovljenika. Stoga smo se mi odlučili izaći na ove izbore, dati priliku prvo onom broju koji nam je dao potporu na parlamentarnim izborima, dakle za njih 40.700, ali isto tako da ponovo da izađu na ove izbore i da nam potvrde ovim svojim glasom potporu, isto tako i da oni 700.000 na koje smo mislili, a i u kojima se najviše odnosi ovaj program za EU izbore, se odnosi da izađu na popravni i da isprave grešku svi oni koji misle da su pogriješili i da su 17. travnja trebali birati nešto drugačije. Sad će 9. lipnja imati priliku birati. A zašto će birati? Pa zato što će nama biti u fokusu nekoliko grupa ili grupacija tih problema. Jedno od njih je zdravstvo i socijalna skrb. Dakle, zalagat ćemo se i zalažemo se i sada, kao što je bilo na nacionalnoj razini, za bolju, kvalitetniju zdravstvenu skrb. I isto tako, ono što je važno, poticati izgradnju i opremanje centara za umirovljenike. Vi ste svi svjedoci da je vlada obećala prije 8 godina i prije 4 godine i sada da će svake godine izgraditi po nekih 20 centara za umirovljenike. Sve su to mogli napraviti sredstvima iz europskih fondova. Mi smo do ovog trenutka napravili nula, ni jedan. Zašto nismo napravili ništa? Pa iz jednog prostog razloga, u Europskom parlamentu ili od naših europarlamentaraca nitko nije našao interes da nakon održanih izbora održi ono što su pričali tijekom predizborne kampanje, a to je da zastupaju interes umirovljenika u Europskom parlamentu. Ne na način da se eksplicitno donose određeni zakoni koji će kasnije implementirati Hrvatska, odnosno uredbe koje bi kasnije Hrvatska implementirala u svoje nacionalno zakonodavstvo, već da bi kroz razne institucije Europske unije mogla lobirati i mogla educirati ljude u Hrvatskoj koji bi onda mogli iz tih hrvatskih fondova izvlačiti sredstva. Vi sami znate da velika količina tih sredstava ostaje neiskorištena iz jednog prostog razloga što Hrvatska nema dovoljno kvalitetno osoblje ili nema dovoljno interesa da bi se ti novci izvukli. Druga od ovih stvari jest rad na mirovini i socijalnoj pravi. Naravno, preko Europske unije možemo utjecati i na nacionalno zakonodavstvo da se određene stvari mijenjaju i da se ovi pariteti koji smo mi htjeli promijeniti sad na parlamentarnim izborima pokušaju na drugi način, raznim europskim uredbama i na neke druge načine prisiliti nacionalno zakonodavstvo da se uhvati u koštac sa najvećim problemom osoba treće životne dobi, a to je rastuće siromaštvo umirovljenika uz, naravno, segregaciju koja nosi to za sobom. Nadalje, aktivno starenje umirovljenika. Jedno od najvećih problema Europske unije sada, a i u fokusu će biti sigurno većini ovih stranaka koji se natječu za EU parlament, koje se baziraju, njihov rad se temelji se na ideološkim ili svjetonazorskim osnovama, to je demografija, demografska slika. Europa kao kontinent je sve starija. I u ovom trenutku je demografski problem veliki problem. U isto vrijeme sa demografskim problemom imamo problem sa migracijama. Dakle, problem sa migrantima. Problem stavimo pod uvjetno, jer nam se događa nekontroliran ulazak migranata na područje Europske unije, koji mi htjeli ili ne, mijenjaju sliku Europe. Dakle, ukoliko Europa stari, Europa nestaje, a sve više dolazi osoba iz drugih
kultura iz drugih sredina, onda to naprosto vremenom će dovesti do toga da će se morati mijenjati i ova stara Europa. Do prije 10-15 godina bilo je nezamislivo da je nekim od ovih velikih takozvanih svjetskih demokracija na čelu države bude osoba u 70-im godinama ili 80-im godinama. Sad je to gotovo pa pravilo. Gotovo 3/4 čelnika najvećih država na svijetu su ljudi u 70 i nekoj godini, dakle u 8. desetljeću života. I na kraju jedna od ništa manje važnih tema, to je borba protiv diskriminacije. Starije osobe se sve više susreću sa rastućom diskriminacijom po raznim osnovama. Počev od prava na zapošljavanje, počev od prava na neke druge socijalne usluge, pa do toga da su naravno ograničeni, odnosno limitirani su slobodno. Vi danas znate da svaka sloboda se temelji na ekonomskoj slobodi. Ako to uzmemo kao polazišnu osnovu, onda mi možemo kazati da danas u Hrvatskoj preko 700.000 umirovljenika uopće nisu slobodni ljudi. Jer oni ne mogu nigdje. Dakle, mirovina nije dostatna ni za najjednostavnije preživljavanje, pokrivanje osnovnih potreba. Prema tome možemo slobodno reći da onaj koji ima prihode koji su dostatni samo za nužnu hranu i za nužni smještaj, da je on praktično ekvivalent jednom robu. Toliko su robovi imali u robovlasničkom društvu, ništa više, tako je to. Dakle, kroz razne institucije Europske unije imamo priliku i mogućnost boriti se protiv te diskriminacije koristeći cijeli niz europskih fondova koji su na raspolaganju, a koji Hrvatska u 10 godina punog članstva gotovo da uopće nije koristila. Dakle, kad naš premijer kaže da je Hrvatska u ovom proračunu 2027. godine koji je sad na snazi dobila 10, 20, 30 milijardi, to naši ljudi najčešće zbog neinformiranosti uzimaju zdravo za gotovo i kaže aha, sad smo mi dobili x milijardi. Međutim, činjenica je da mi nismo dobili ništa. Mi smo samo dobili jednu mogućnost da kroz kvalitetne programe ta sredstva povučemo i da ih realiziramo. Nažalost, Hrvatska je i po nekim izvještajima OLAF-a, a to je ova međunarodna kaznena ekspedicija, ja je zovem, ovi istražitelji su naišli do toga da je Hrvatska počela biti i na čelu ovih istražnih radnji. Dakle, u Hrvatskoj raste broj pokušaja prevare korištenja europskih novaca i to je ono što nije dobro i mislim da će se tome nova vlada trebati itekako pozabaviti. Ono što je za nas posebno bitno, to su ovi fondovi, regionalni fondovi i europski socijalni fondovi koji imaju poprilična sredstva i iz kojih Hrvatska može znatno povući. Dakle, sad ovih 20 centara za umirovljenike koje je Hrvatska vlada predvidjela graditi ove godine, ne da ih može biti tih 20. Tih centara, obzirom na raspoloživa sredstva, može biti 120. Mi u ovom trenutku nemamo ni jednog. Zašto nemamo ni jednog, ponovit ću? Zato što u vladi i u institucijama Republike Hrvatske nema dovoljno interesa da bi se realizirali ti programi za osobe treće životne dobi. Zato mi smatramo da je najkvalitetniji način da se tu počne raditi ozbiljno jest da Hrvatska u Europskom parlamentu, odnosno samom Briselu, u centru moći, centru odlučivanja, ima svog predstavnika koji će znati, umjeti i htjeti lobirati kroz raznih europskih institucija da bi Hrvatska dobila što moguće više sredstava, a sa druge strane pomoću edukaciji ljudi koji će u Hrvatskoj te stvari moći implementirati bilo na ovoj zakonodavnoj razini kroz donošenje određenih zakona i podzakonskih akata u Hrvatskom saboru, bilo kroz radne uredbe vladi. Međutim, ono što je ključno jest da to neće biti bez predstavnika umirovljenika, a zašto to mi ovdje možemo slobodno tvrditi? Pa jednostavno iz dosadašnjeg iskustva. Što se to napravilo u Hrvatskom saboru u zadnjih 10 godina za umirovljenike? Ništa. Zašto se nije napravilo? Pa zato što ih nema u Hrvatskom saboru. I onda sad neki kažu da je možda to razlog zbog toga što ima previše umirovljeničkih stranaka i da bi se trebali udružiti. Pazite to sad, kakva je to glupost, kakva je to floskula. 1.200.000 umirovljenika i imamo 2-3 umirovljeničke opcije koje su u ovom trenutku prepoznate na hrvatskoj razini. Sa druge strane imamo još 2.400.000 birača koji imaju preko 160 stranaka. Dakle, ovamo 160 stranaka na 2.400.000 nije puno, a ovamo je kao 3-4 umirovljeničke opcije za 1.200.000 umirovljenika kao puno. To je samo floskula da se ljude odvrati da ovi biraju i da glasaju za programe. Jer da su naši umirovljenici malo pozornije pratili što smo mi nudili za ove parlamentarne izbore, ja sam sasvim siguran da umjesto onih 40.700 glasova mi bismo imali barem 140.000, jer onih 310.000 koji su primali minimalnu mirovinu će je primati dalje. Onih 210.000 penaliziranih će biti penalizirano i dalje.
Možete samo zamisliti kakva bi sad situacija bila sa ovim našim traženjem da se poveća mirovina, da smo mi imali 3 do 5 planiranih zastupnika u ovoj konstelaciji snaga. Isto bi bili, samo što bismo imali 5 mandata više nego bi imao 5 mandata manje. Ne da bi se sad nadmetali lijevi i desni da umirovljenicima povećaju prosječnu mirovinu za 200 eura, nego bi pitali koliko ćete još. Ne da bi ukinuli penalizaciju, nego bi rekli hoćete da vam vratimo ono što smo već uzeli. Da, sve bi to bilo. Ne da bi dali 13. mirovinu, nego bi rekli hoćete li 14. Međutim, umirovljenici su birali, mi smo demokratska opcija, demokratska koalicija, mi poštujemo volju naroda i jasno i glasno kažemo pogriješili ste, 9. lipnja imate šansu za popravni, mi smo tu, imamo kratak i jasan program, kao što je rekao kolega Grujić, prvi od svih opcija izlazimo vani, dati ćemo i ovaj detaljni program da vas sad s njima ne davimo, ali izlazimo s time prvi kao što smo izašli za parlamentarne izbore, bez straha i spremni na sučeljavanje sa bilo kime, a drugima dopuštamo da je prepisuju, ne samo da prepisuju, bilo bi nam drago da to implementiraju. Dakle, nije nama krivo što su oni prepisivali, nego nama je krivo što oni nisu imali ništa svoje.